Ja sam Maja Srho i nastupila sam na Europskom kadetskom prvenstvu u Beogradu i osvojila sam drugo mjesto. Taekwondo kluba Marijan i treneri su mi Veljko Laura Šišo i Dora Marić. Bila sam prošle godine na Europskom prvenstvu na Malti i ove godine na svjetskom. Reci mi, protiv kog si se borila danas? Njemice, Nizozemke i Srpkinje. Zanimljivo. Možda na Nizozemsku, pošto bilo je dosta uspona i padova u toj borbi. Mislim da nije, ali se domaća podrška je dobro dođe. Jesi ti zadovoljna sa svojim rezultatom? Jesam, ali mislim da uvijek može bolje.